Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje cijenjeni slušatelji, u vijestima poslušajte. Sastanak lidera trojke HDZ-a i SNSD-a u srijedu u Sarajevu. Ustavno-pravna komisija Doma naroda BiH izjašnjavaće se o prijedlogu izmjena zakona o Visokom sudskom tužiteljskom vijeću. Posebni njemački izaslanik Manuel Sarrazin stiže u posjet BiH. Stručnjak za naredne dane predviđa crni scenarij. Cijene goriva u BiH idu na 3 marke po litru. Preminuo bivši ministar financija Republike Hrvatske Ivan Šuker. Sastanak lidera vladajuće koalicije na državnoj razini bit će održan u srijedu 6. rujna u Sarajevu. Izaslanstva bi između ostalog na sastanku trebala razgovarati o reformskim zakonima koji trebaju biti usvojeni. Lideri SNSD-a Milorad Dodik, HDZ-a BiH Dragan Čović i trojke koju čine predsjednici SDP-a Nermin Nikšić, Naroda i pravde Almedin Konaković i naše stranke Edin Forto trebali bi se sastati u zgradi parlamentarne skupštine BiH u 15 sati. Prethodno su se izaslanstva partnera u vlasti na razini BiH sastala 22. kolovoza u istočnom Sarajevu kada je odblokirano imenovanje ministra financija BiH Srđana Amidžića te je dogovoreno usvajanje seta europskih zakona. Ustavno-pravna komisija Doma naroda parlamentarne skupštine BiH uoči sjednice Doma naroda zasjeda i samo će se izjašnjavati o prijedlogu izmjena zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću. Za sutra je planirano da se Dom naroda očituje o spomenutom zakonu u drugom čitanju. Predsjednik Visokog sudskog tužiteljskog vijeća Halil Lagumdžija pisao je visokom predstavniku gdje je naveo kako oni ne podržavaju ove izmjene zakona. Naime, predmetnim mišljenjem ukazujemo da usvojeni tekst prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o Visokom sudskom tužiteljskom vijeću BiH sadrži intervencije na tekst koje nisu usuglašene sa Visokim sudskim tužiteljskim vijećem BiH niti sa mišljenjem Venecijanske komisije, a nema ni podršku šire kruga međunarodne zajednice koja je pratila reformski proces. Posebni izaslanik vlade Njemačke za Zapadni Balkan Manuel Sarrazin posjetit će ovaj tjedan Bosnu i Hercegovinu. Sarrazin će se u Sarajevu sastati s članovima predsjedništva BiH i vijeće ministara BiH, kao i sa predstavnicima međunarodne zajednice s kojima će razgovarati o aktualnoj političkoj situaciji u BiH i regiji. Sarrazin će, kako se doznaje, boraviti i u Banja Luci, gdje će razgovarati s predsjednicima Republike Srpske Miloradom Dodikom. Cijena barela nafte na svjetskom tržištu u petak je dosegla $89, što je rekordna vrijednost u 2023. godini. Almir Bečarević, stručnjak za energetiku i ministar u vladi Sarajevske županije, za naredne dane predviđa crni scenarij i mogućnost da litar goriva u Bosni i Hercegovini iznosi preko 3 marke. Preminuo je Ivan Šuker, hrvatski političar i bivši ministar financija i potpredsjednik vlade. Rođen je u Livnu 1957. godine. Saborski zastupnik HDZ-a postaje 2000. godine, potom čelnik gradskog odbora HDZ-a te gradonačelnik Velike Gorice. Izabran je i u predsjedništvo HDZ-a. Nakon izbora 2003. postaje ministar financija, a na dužnosti je ostao sve do 2008. Nakon odlaska s ministarske dužnosti aktivirao je svoj saborski mandat.
Slušali ste vijesti Kupreškog radija.